Predsjednička utrka se nastavlja. Jučer se u Rijeci na skupu potpore SDP-ovu kandidatu Ivi Josipoviću okupilo mnoštvo. Josipović je komentirao rezultate prvog kruga i poslao jasne političke poruke. Protukandidat mu nije ostao dužan, ali u finišu štedi glas, pa je reagirao pismeno. I siguran sam da će nakon ovih izbora mapa Hrvatske izgledati bitno drukčije nego što je izgledala do jučer, a to je zasigurno uvod u neke druge izbore na kojima će SDP mapu Hrvatske potpuno zacrveniti i socijaldemokratiju učiniti vladajućom politikom u Hrvatskoj. Hrvatska gospodina Josipovića je crvena. To je lijepa boja, ali moja Hrvatska je Hrvatska svih građana, crvena, bijela i plava, s grbom u sredini. Gospodin Josipović želi biti kandidat crvene Hrvatske, a ja ću biti predsjednik svih hrvatskih građana, bez obzira na boju. Njegova pravda priziva novu pravednost, za njega i njegove. Za nas ostale ostaje samo hrvatska pravda, za sve ista. A glavna izborna tema ovih je dana tko će koga poduprijeti. Josipović je na svoju stranu, kao što je poznato, privukao predsjednika Mesića, HNS, IDS, SDSS, liberale, umirovljenike i zelene. Ali svoju stranu puni i Milan Bandić. Nakon Mikšića i splitskog gradonačelnika ima potporu branitelja, dijela lokalnih HDZ-ovaca, cijeli HDZ BiH, ali i HDSSB. Iako u žestokoj utrci kandidati su se danas sreli i rukovali. Prvi susret nakon nedjelje i prvo rukovanje potaknuto s Josipovićeve strane. Nakon toga svatko na svom mjestu i svatko u svom ritmu na navijačku himnu. Josipović je ipak provjerio kako je bilo u protivnika. Ono što već sada zna je činjenica da Bandić širi svoje biračko tijelo ni više ni manje nego među HDZ-ovcima. No njemu je važnije što misli premijerka. Mislim da je to posebno važno jer mi se čini da gospodin Bandić u politici predstavlja sve ono protiv čega se danas vlada i gospođe Kosor, a čini mi se i svaka druga vlada bori. Bandić se za sad izborio za drugi krug i ne obazire se na upute iz Banskih dvora. Stranačka vrhuška može priječiti ili zabranjivati nekome da glasa za nekoga, ali ipak će ljudi odlučiti kad se zatvore u kutiju. Neki su ipak osobni čin odlučili podijeliti s javnošću. Nakon zadarskog gradonačelnika Bandića je podupro i makarski HDZ, ali su o tome danas odlučili šutjeti. Zato se neće šutjeti na večerašnjoj izvanrednoj sjednici zadarskog HDZ-a. Ana Lovrin ipak nije bila jasna hoće li biti sankcija za neposlušne članove. Nije time se mislilo u nikojem slučaju suprotstavlja stavu stranke. Na koncu stav stranke je neopredjeljenost. Svaki građanin može razmišljati kako želi. Mnoge ovih dana kopkalo kako razmišlja Željka Antunović. Ako komu nije bilo jasno nakon nedjelje, jasno je danas. Gospođa Željka Antunović je cijelo vrijeme moje kampanje, kao i praktično svi istaknuti i obični članovi SDP-a bila uz moju kandidaturu. Nekima još nisu jasne upute stranačkih čelnika i tek očekuju razgovore. I da ćemo onda nakon njihovog mišljenja i nakon rasprave dobiti određene upute. Kako i što. Kako i što znaju zadarski branitelji. Jedan i jedini Milan Bandić. Spriječimo da vrhovni zapovjednik Hrvatske vojske bude čovjek koji je naše heroje, hrvatske generale, otjerao u haške kazamate. Za Bandića su i vukovarski, ali i zagrebački branitelji. Nikad nije rekao da nešto ne možemo odraditi, već je samo rekao, dečki, dogovorite se, moju potporu imate. Meni je podrška svakog čovjeka u ovoj zemlji dragocjena. Da bi sačuvao tu dragocjenost, Bandić je nešto poslije dometnuo tko je kakav stručnjak za pravdu. Josipović je svjetski prvak za Hašku, a on za Hrvatsku. Ipak s takvim kvalifikacijama ne slažu se svi branitelji. Ima i onih koji su stali na Josipovićevu stranu. Generali Ademi Blaškić, stožerni brigadir Kotromanović, brigadiri Fred Matić i Branko Borković te još 12 branitelja poslali su priopćenje u kojem među ostalim ističu. S indignacijom odbacujemo sve laži o tome da je Ivo Josipović sudjelovao u pisanju optužnica Haškog suda protiv hrvatskih generala. Upravo suprotno, štitio interese Hrvatske države u Hagu. I dok je svatko u svom kutku primao čestitke, ali možda i savjete onih od kojih su nekoć rado učili, Bandić se na odlasku ponovno dotaknuo predsjednika Mesića. Bolje da se ja njemu pomagao nego ovdje. Ne vidi kako bi mi pomogao. Tko komu pomaže? Trećeg dana nakon prvog kruga sve je jasnije. Na potezu su ponovno birači.
A kakvi će rezultati drugog kruga predsjedničkih izbora biti, sa sigurnošću još nitko ne može predvidjeti. U međuvremenu je važno komu će gubitnici iz prvog kruga dati potporu. I dok su neki već odlučili, drugi za sada šute. U studiju pozdravljam Nadana Vidoševića. Dobar vam večer. Dobro večer vama. Prije ovih drugih pitanja, temeljno i najvažnije, dajete li i kome svoju potporu? A prije toga ću vam kazati, ono što je najvažnije, da hvala svima onima koji su mi dali potporu. Nije mali broj ljudi i volonterima koji su ovo 4 mjeseca bez lipe radili za jednu ideju koja nije prošla. Ideju koja govori o tome da Hrvatska mora živjeti od rada i da, možda sam rekao više puta, svako dijete koje se rodilo na Božić ove godine je dužno 10.000 eura, njegova četveročlana obitelj 40.000 eura, ako mama radi u tekstilnoj industriji cijelu godinu će raditi za kamate. To se u ovoj kampanji nije govorilo i to je zapravo problem ove kampanje i iz tog razloga odluka mnogima neće biti jednostavna, ali odluka se mora donijeti. Ako se bavite javnim poslom, morate imati stav. I ja sam na neki način odlučio podržati ono što nije valjanje u blatu, što nije skidanje čarapa. Jednostavno, u ovom trenutku je važno... Skidanje cipela ili skidanje čarapa? Skidanje cipela, čarapa, sasvim svejedno, ali to nije Hrvatska, jer, znate, mi se gledamo, legitimiramo se kroz predsjednika Republike. Ono što je loše u ovom trenutku, da vidite što se događa s SDP-om, ali uspjesi Josipovića pokrivaju sve slabosti. Tako je. Na strani HDZ-a je, nažalost, tragična situacija. Andrija Hebrang se potpuno pogubio. On je bio oktroiran od onoga koji je otišao iz stranke. Oni dvojice jednostavno moraju otići iz HDZ-a. I cijela jedna struktura koja se kod njih vrti da bi to postala moderna europska stranka desnog centra. To Hrvatskoj treba. Jednostavno, Hrvatska je tako potresena na ljevici i desnici. A to je posljedica, sad moram biti vrlo direktan, u pravom smislu riječi grijeha struktura. Jer u svim civiliziranim zemljama strukture ipak u preliminarnoj fazi prije izbora definiraju listu kandidata. Sasvim svejedno s koje pozicije, lijeve i desne, lakardijaši ne mogu proći. Veliki broj struktura, ključnih struktura društva su stajali po strani i promatrali mirno što će se dogoditi, ne shvaćajući da 2010. godina, nažalost, repriza 1991. kad ćemo se boriti za egzistenciju. I te društvene strukture koje su se sad jedan put opametile, zapravo snose najveću odgovornost za ovo stanje u kojem se sad nalazimo. Dobro, to je jedna lijepa analiza naše političke scene. Nadan Vidošević daje potporu Ivi Josipoviću ili Milanu Bandiću? Pa ja sam rekao, Ivi Josipović u ovom trenutku. Ivi Josipović. Da. Dobro, hvala lijepo što ste bili gost našeg Dnevnika. Možda samo na kraju rekli ste za poraze ne treba kriviti druge. Gdje ste pogriješili? Vrlo kratko. Ne, nisam ja pogriješio, nego nisam dopustio mojima da traže krivicu u nekome drugome za poraz, jer to jednostavno nije ni potrebno. Mi smo kampanju, po meni, bar ja tako mislim, iskoristili dobro, smo načeli sve teme o kojima će Hrvatska ili govoriti ili se suočavati sa problemima u godini koja dolazi. I pred nama je jedna burna godina i vidjet ćete, ne bi htio biti zloguk prorok, ali bit će godina u kojem će doći do mnogih otrežnjenja, ove afere o kojima ćete vi i danas govoriti, ovi stavovi koji su nepromišljeni. Pa čak i ova izjava gospodina Josipovića koja je nepametna, danas izgovorena u Rijeci, koja je potpuno nepromišljena. Dobro, na stranačkom skupu, u funkciji stranke. Bez obzira, ona ne smije nikad biti izgovorena. Osoba koja misli podići zemlju, on mora biti integrativni element sviju u društvu. I to je doista njegov obveza. Gospodine Vidoševiću, vidim, angažirani se još oko politike. Ostajete u političkom životu Hrvatske ili... Ne, ostajem u javnom životu Hrvatske i pozivam sve one koji su u meni prepoznali ono što bi htjeli sa Hrvatskom sutra, da se ne opuste. Jer pred nama je svak na svom polju, gdje god radio, mora raditi za ovu zemlju. Mi jednostavno nemamo drugu zemlju. Ja nemam drugu zemlju. Ja imam samo ovu zemlju. Hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam lijepo.